najvažnijih manifestacija je međunarodna smotra folklora koja se upravo odvija iza nas na pozornici na Kipišću, koja zapravo je u partnerstvu sa Međunarodnom smotrom folklora Zagreb, koja nam zapravo pošalje nam određen broj grupa ovdje u Svetu Nedjelju kako bi imali jednu lijepu i respektabilnu smotru. Jako mi je drago da sam u Svetoj Nedjelji konačno, već godinama surađujemo i jako mi je drago da je Centar za kulturu uvijek tu spreman za pomoći i za ugostiti jedan dio skupina Međunarodne smotre folklora iz Zagreba. Evo i ove godine imamo sreću da imamo puno više stranih skupina nego prethodnih godina. Imali smo 2 godine korone pa nismo imali strance, ali ovaj puta smo zato nadam se nadoknadili sve ono što nismo prošle godine i tome se silno veselim i drago mi je da imamo ovako dobre partnere u Svetoj Nedjelji. Trebamo pohvaliti našeg ravnatelja kulturne zajednice koji je sudjelovao i u organizaciji Međunarodne smotre folklora u Zagrebu. Ovo je jedan izdvojeni dio koji se već nekoliko godina odvija u Svetoj Nedjelji, obzirom da smo sad imali 2 godine stanke od ozbiljne organizacije zbog pandemije. Nadam se da će ove godine imati puno više internacionalnih, ajmo reći, skupina koje će nastupiti, tako da mislim da će to biti stvarno zanimljivo. Dobro večer. Poštovane dame i gospodo, dobro nam došli u Svetu Nedjelju, dobrodošli na jezero Kipišće i na još jednu uzbudljivu večer Domenikane, ljeta u Svetoj Nedjelji. Ja sam Katarina Prelec iz folklornog ansambla Sveta Nedjelja. Mi ćemo predstavljati baš naše mjesto Svetu Nedjelju sa pjesmama i plesovima Svete Nedjelje, pa ujedno time predstavljamo i Hrvatsku danas. Gdje rosla se ljubro